U današnjem videu ćemo raditi veliki pack opening founders eventa, također ćemo još pričati o nekim informacijama vezano za FIFA Mobile, te ćemo ocjenjivati vaše timove. Ukoliko želite možete me zapratiti na Instagramu BERA FIFA Mob, odnosno možete se pridružiti našem Discord serveru. Linkovi su vam dole u opisu videa. Prvo ljudi, kao što sam rekao, krenut ćemo sa pack openingcima. Kao što vidite ovdje imam nešto malo gemova, imam podosta FIFA poinca, uzeo sam malo FIFA poinca čisto da vidimo šta možemo dobiti. Otvarat ćemo ove bandlove sa 2500 FIFA poinca, tako da realno treba nešto dobro dobiti, ali za početak ćemo krenuti sa gemovima. Imamo gemova dovoljno za ovaj ovdje jedan pack, pa da vidimo da li možemo ovdje dobiti nekog walkouta. Danas uglavnom jurimo što više pionir igrača. Idemo. Hoće li biti walkout? Neće biti walkout, training, transfer itemi i dobili smo 109 blessing, ako dobro vidim, ja mislim da vidim, da, 109 blessing, realno on mi ne treba, ali dobro, hajde, nema veze. Sad idemo na special offer bundle. Ovo ćemo ovdje otvoriti, znači šta ovdje dobijamo? Ovdje dobijamo 5 special offera A, ti special offeri A koštaju oko 500 FIFA points i dobit ćemo još jedan bonus, taj special offer A, zato što otvaramo ovaj bundle. Tako da realno vrijednost ovoga je otprilike 3000 FIFA pointsa, ali mi ćemo otvarati ovaj ovdje bundle koji vrijedi 2500 FIFA pointsa. Nadamo se bilo kojem founders igraču, pa da vidimo da li ovdje nešto možemo dobiti dobro. Idemo, kupili smo prvi special offer A, da li će nam dati nešto dobro prvi pack? 1 od 6, trenutno training, transfer item i ništa specijalno, najbolji igrač je central back 110 viti, realno ništa special. Idemo drugi pack, znači otvorili smo prvi pack, sad ćemo otvoriti drugi pack, nadamo se walkoutu, nadamo se nekom pionir igraču, nema još uvijek walkouta, training, transfer itemi, skill boostovi i igrač 111 overall Cam Vetlesen, ako dobro vidim, nadam se da dobro vidim, nema veze, idemo dalje, drugi pack smo otvorili, nismo i dalje ništa specijalno dobili, nadamo se nekom walkoutu u trećem packu. Hoće li biti walkout? Neće. Training, transfer itemi, dobro, skill boostovi, 111 overall striker iz Čilea, naravno ja sad ne mogu njegov ime ni izgovarati, teško je izgovarati, ali nema veze. Idemo četvrti pack, treći pack nam isto nije ništa specijalno donio, to jest nije ništa dobro, neće ni četvrti pack, trenutno smo baš loše sreće. Training, transfer item, 50 training, transfer itema i skill boostovi. Idemo kojeg smo igrača dobili, 109 central mid blessinga, ovo je baš loše iskreno. Peti pack, imamo znači još dva packa da otvorimo, trenutno prva četiri nam nisu ništa dobro donijela, nadamo se da će nam ovaj peti donijeti walkout, daj barem walkout, molim te. Neće ni walkout biti, ljudi, ovo je baš loše, ovo je baš loše. Kakav loš pekla, kojeg smo igrača dobili, 110 šeško, ako dobro vidim, ja znam dobro vidim, ništa dobro, ni 5 pekla nije ništa dobro, daj nam molim te šesti pek, please. Ljudi, ali ovo loše, ljudi, ali ovo loše, 110 wood, ništa nismo dobili iz prvih 6 pekla, tako da kažem, potrošimo 2500 FIFA pointsa, ništa nismo dobili, što je baš loše. Ja sam nadao da ćemo dobiti nekom od ovih ovdje igrača, ali evo boga mi ljudi, ništa. Idemo, otvaramo novi bundle, novih 6 pekova, nadat se sada nečem dobrom, special offer A, prvi pek, walkout, evo ga, hvala bogu walkout, vidimo šta ćemo dobiti. Poljska, striker, ovo Istanbul, Başak Şehir, Pijatek 112, nije baš dobro, ali hajde u redu, je bolje išta nego ništa. Prvi walkout, vidimo, znači prvi pek dobili smo walkout, da vidimo sad šta ćemo dobiti iz drugog peka, aj molim te daj nešto dobro, daj opet walkouta, please, neće walkout. Training, transfer item i skill boostovi, 108 overall igrač central back, baš loše. Drugi pek ništa nam nije dobro donio, će li donijeti treći pek, sad ćemo da vidimo, neće. Training, transfer item i 50 njih i skill boostovi i igrač 108, ovo je očajno, ovo je baš očajan pack opening, baš loš pack opening. Vidimo će nam četvrti pack donijeti nešto, će walkout je, to je to, taj nešto dobro. Ovo je Kolumbija, central back, ovo je Fiorentina, ukoliko se ne varam, 113 mina. Opet je ovo dosta loše, nisam baš zadovoljan sa ovim packom, ali dobro, šta je tu je. Daj nam nekog pionir igrača, please, znači u ovom smo bundlu trenutno dobili 2 walkouta, što i nije loše, ali igrači nisu nešto specijalno, nećemo ništa nisu dobiti, 3 miliona coinsa, znači nećemo dobiti igrača, da nismo dobili igrača, pa dobro, mislim, ne znam šta da kažem. I imamo zadnji pack, 6 od 6 u ovom bundlu, please walkout i neki dobar, molim te neki dobar, nećemo ništa dobiti, nema ni walkouta, ni dobrog igrača, užas, nisam vidio čak neko igrač, realno me to i ne interesuje kad nema walkouta. Idemo ljudi, zadnji bundle da otvaramo, znači please, molim te daj nešto dobro, molim te, nema walkouta, 50 training, transfer itema i 110 overall svima, ako dobro vidim, užasno. Prvi pack nam ništa nije dobro donio, daj drugi pack, molim te, please, drugi pack nešto dobro, please, neće ništa dobro biti, 3 miliona coinsa, užas, ovo je očajno, ovo je baš očajno. Daj walkout, molim te daj nekog dobrog walkouta, kako su ovako shit ovi packovi. Ljudi, znači, ukoliko neko se razmišlja da otvara ovaj pack Dakle, moja preporuka je nemojte, jer beze, evo bacit ćete beze pare koje sam ja bacio. Ništa ne dobijam, idemo četvrti pek od 6. Ništa, vidite, ljudi, nema ni vokauta čak. Ovo je baš loše, mislio sam da ćemo dobiti nekog barem dobrog i realno otvorili smo. Ovo je nekih koliko 18 pekova, ništa nismo dobro dobili da valja. Ništa dobro, bukvalno. Special offer A, training transfer item i 110 Jason. Uočan i zadnji pek iz ovog bandla. Užas, neću ni pogled otvorila, ne interesuje me šta smo dobili. Imamo za još jedan ovaj ovdje obični pek, ali mislim realno da ni ovdje nećemo ništa dobiti, ali hajde vidimo. Nadat se nekom igraču, nekom walkoutu. Please, neće ni walkout biti, užas ljudi. Ovo je vjerojatno moj najgori pack opening do sad. Imamo ovdje da otvorimo 3 ova i da završimo sa ovim. Naravno ništa nećemo dobiti. 300 coinsa, 9 klapa jena, užas. Užas, mislio sam da ću neki profit sad ovdje napraviti, ali nažalost nisam uspio. Ali nema veze. Sad ljudi idemo da pričamo o novostima vezano za FIFA Mobile. Kao što znate, Division Rivals je juče završio, odnosno restovao se Division Rivals. Dobili smo svi nagrade, coinse, igrače i tako dalje, tako dalje. Uglavnom, dosta sam vidio vas da piše u komentarima kao nije se resetovalo, ovi ovdje nagrade se nisu restovali, nije se podigo overall ovih ovdje igrača. Ljudi moji, podiće se, dobili smo zvanično obavještenje od EA Sports FC Mobile da će se ovdje podići overall igračima 31. augusta, to znači za 2 dana da se diže overall, to jest u četvrtak ujutro nakon reseta bi trebao biti podignut overall ovih igrača, tako da ovaj 115 bit će 116, zatim ovaj 114 bit će 115, ovaj 113 bit će 114 overall i ovi ovdje 110-112 vjerojatno će biti 111 do 113, nisam 100% siguran, ali ovo je moja predikcija. Uglavnom, overall će biti podignut. To je to što se tiče ovih obavještenja, realno nemamo nikakvih više važnijih obavještenja, tako da idemo sad na ocjenjivanje vaših golova. Evo nas ljudi sad na ocjenjivanje ovdje golova, mislim mi nećemo toliko ocjenjivati koliko ćemo gledati ove golčne koje ste vi zabijali. Prvi gol je poslao Krnja, dvima šta je tu Krnja uradio. Dobro, išao ovdje po strani, fino ubacio je loptu, opa, kakva golčna, dobar gol. Dobar gol, ne znam s kojim igračem zabio, ali fin gol. Fin gol, da, pol makasice, već kako ovo su, nešto su već makasice. Walmart Bag. Walmart Bag nam je poslao ovaj gol sa kobelom, znači išao je sa svog gola do protivničkog i zabio gol. Ima kakav je on tu gol zabio s kobelom. Dobro, ovo se vidi do duša je protiv botova, ali nice, fino. Fino je vidjet nekad i gol sa golmanom. Tale Top G nam je poslao ovaj gol, ima Tale šta si ti uradio. Opa, kakav slobodnjak i to Urašlje, jel da je Urašlje? Ako sam dobro vidio Urašlje, sad ćemo da vidimo, opa Urašlje, da. Ne vidi se baš iz ovog ugla, ali Rašlje su ljudi, vjerujte mi. Ovaj neću ni reći kako se zove čovjek koji je poslao, ali ono što je ovdje zabio. Dobro iz kornera, ovdje hop, i odavdje je čak šuto i golman, what the fuck je golman uradio? Jel realno što je golman uradio? Vidim ovo još jednom. Hop. Ovo je faktički lob golmana, golman je toliko nizak da nije mogao dohvat, nice. Nikola nam je poslao ovaj god, vidimo Nikola što je uradio, ovo je Kevin De Bruyne. E, šta si ti s De Bruynem uradio, vjerovatno odavde voli. Uff, dobar go. Vidimo drugi gol je zabio Kloze. E, nema šta je tu Kloze uradio. Ovdje makasce, da, nice, dobar go Nikola, bravo. Sadmir nam je poslao ovaj ovdje god, ima šta je Sadmir uradio sa Rivaldom, ja sam nažalost Rivalda exchange-ova, tako da ga više nemam, opa, uff, kakva, od stativu ugo, fingo. Na trenutak sam bio očulj, ali opet sam tu, vidimo dalje opet Tale Top G, vidimo šta je Tale Top G uradio. Ajde Tale, dobro, ovdje fino prošao, opa, ovo kao polu lop ćemo reći, fino je proturio loptu naravno. Dobro, idemo dalje, Lazar je zabio naredni god, imam šta je tu Lazar uradio, uff, s koje distancije, svaka čast Lazare. Slavko nam je poslao ovaj god, imam šta je Slavko tu uradio. Dobro, fino, opa. Dobar, kakva golčna. I ovaj Haman prema Rašljama je išlo. Kakva golčna, nice, svaka čast Slavko, svaka čast. Emre nam je poslao ovaj god, imam šta je tu Emre uradio, dobro, to je stava na trenutak, okrenuo se. No bacio i laganije nije ugol, to je to Emre. Mevlijan. Ja šta je to Mevlijan uradio? Ovo je znači faul, da vidimo. Dobro, slobodan udarac. Uff, makazice. Dobar, kako se fin igrač pozicionirao za makazica, nice. Dimi nam je poslao ovaj god, imam šta on tu uradio, bacio sa strane. Dobro, ovdje ispucao, golman nije došao sebi. Golman nije stigao doći sebi, gledajte ovo, golman pao preko igrača, nije došao sebi, nešto pokušao ko faul, ali džava kad se ne može. I ovo je ljudi zadnji gol koji ćemo ocijeniti danas, naravno želio bi da vas postaknem da ponovo šaljete golovi timovi za ocjenjivanje jer ćemo ponovo to početi snimati, mislim već ovo ponovo počinjemo snimati, tako da realno što da ne. Frankenstein nam je poslao zadnja dva gola koji ćemo pogledati, malo mu laga, ali dobro. Ma ja, laganin je ovdje nabušio golmana i naredni gol, uff, ovo je golčna. Ovo je golčna s koje distancije zabio gol, ovo vam iz polu okreta. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, ukoliko vam se svidio bacite like, subscribe i komentirajte, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!